Konačno imam materijal preko kojeg vam mogu govoriti o Zekoslavcima, jer sam nabavio prvu epizodu Zekoslavaca, odnosno Zekoslavni početak, gdje ćemo vidjeti crtača koji ih je osmislio i što se on dogodilo da su oni ispali kao onaj crtani kojeg ljudi danas poznavaju. Tako da se ne želim više zadržavati, pogledajmo ovu epizodu. Prvo započinjemo sa Darkom. Kažem ti stari, bit će to hit. Dušo, smanjio sam rublje. Zvuči kao neka parodija na film Dušo, smanjio sam djecu. Samo što ovdje smanjio rublje. Mislim da to ne bi išlo dalje od jednog šorta. Magarci. Darko, pazi na riječnik. Živote moj, uvijek ću te poštivati. Ti si meni jedina. Zekoslave, jel ti dobro? O, volim te, draga figurice. Da vas ostavimo malo nasamo? I kaj vas muči, njofre? Dobrodošli u poseban prilog Zekoslavnih priča. I evo ga, njegova veleposlata poštapalica i također glas, jer glas mu upravo daje Vladimir Puhalo, koji je, kao što znate, najbolji glas Zekoslava kojeg smo ikada imali. Inače, imali smo ih više. Imate nekoliko Bambino kazeta i DVD-a gdje Otokar Levaj daje glas Zekoslavu. Čuj me, njofra, ja tebi zabijam oglase po tvojoj kući, jeli? Ovo je moj privatni posjet. No opet je u stilu u kojem je radio Vladimir, dok druge strane na DVD-u sa nazivom Zeko Pero, koja je budala stavila taj naziv. Slušaj, doktore, idem li ja lijepiti uokolo plakate po tvojoj kući? Idem li? A? Još uvijek postoji privatno vlasništvo, znaš? Netko tko nema pojma kako zvuči Zekoslav ovako ga glumi i također poznata poštapalica je... Što je novo, doktore? Drugim riječima, potpuno neprihvatljiva obrada. I ako slučajno imate taj DVD, super, bacili ste pare na smeće. No vratimo se epizodi. O da, Zekoslavne priče, sjajan crtić. Počelo je to prilično davno, no ja se svega sjećam kao da je bilo jučer. Kako to misliš? Kao da je on imao svoje neke prste u upravljanju. To je smeće! Govoreći o Otokar Levaju, evo ga upravo sada! Izvoli stvoriti hit crtić sutra do 9.000 glava! Ok, ovo postaje previše brutalno. O, Bože moj, ne znam ni otkuda počnem. A da počneš sa zecom, njofra. Pa to nije loša ideja! Hej, ko je to rekao? Bože dragi, nisam li ja najslađe što ste vidjeli? Ne, biješ od mene s ovime! Ovakav koncept se jedino može svidjeti možda Lari, no kod mene ne prolazi! Od ovoga može zaboljeti glava. Slažemo se da se slažemo. Sad si friganti, glupi, bjedni, crve! Može, kupljeno. Znaš ti koliko ljudi moje generacije bi gledalo ovako što? Pa samo vidi što smo imali. Conan, Prince Valiant, Bakio Zec, Divlje mačke, Superman, X-meni, Spider-Man, Ninja konjače i još mnogi drugi. 90 su bile godine revolucije. Toga mi odbor roditelja nikad ne bi odobrio. Koji je tvoj problem? A joj da, zadatak mu je napraviti crtani za sve uzraste. Tako da, kušite skroz. I tako je nastao naš prvi junak. Hej, super! Čuj, a da dodaš malo boje? Jesi li ti munjen? I ovo je od razloga zašto mi je ovo draga epizoda. Zbog upravo ovakih izraza. Hoću stari HRT natrag! A sad? Za cenzore, daj koju krpicu. Ček, zar su cenzori imali problem što likovi hodaju goli? Kako to da onda kada je u pitanju Conan, on je prihvaćen, a hoda u gaćama? I zvijezda je tu. Jep, idemo dalje onda. Čuj, a da mi nacrtaš nekog frenda, prijatelja, nekog s kim ću pričat, ko zec sa zecom. Kao na primjer Slavicu? Žensko? To su ti 90-te. Tako, istina, jer ako pogledate, svaka serija u 90-ima se trudila naći za animaciju kod svake publike, bili dječaci ili djevojčice. Zato ja volim 90-te, jer u 90-ima svi likovi, bili oni muški ili ženski likovi, svi imaju neka obilježja koji ih čine unikatnima i dobrim likovima. Hej, kako se zovem, a? Ja sam Zec Mrkva. A ja Slavica Mrkva, ali nismo rod. Fun fact, kada spojite imena Zeko i Slava, dobijete Zekoslav! Što je jedna jako dobra fora od strane HRT-a, nazvali su ovu seriju prema hrvatskom prevodu za Bugs Bunny-a. Vrijeme je za odmor. Evo,
Ma koga ja to zavaravam? Pa nema šanse da smislim novi crtić do sutra ujutro. Šteta, no Zetislava su odlučili sami osmisliti crtić do sutra ujutro. Dakle, trebamo zgodne zvijezde. Tu smo! Onda trebamo zgodnu lokaciju, lude od drage susjede, neprijatelje i priče. Ček da vidim. Conan je jako dobra zvijezda, lokacija je dosta šajna, tako da je dobra, susjedi su jako dobri, neprijatelji uberdobola dobro napisani i priče su ponekad pogodak, a ponekad promašaj, no uglavnom su dobri. Što znači da i Conan isto može svrtati u dobar hit crtić, prema ovim stvarima koje je naveo Zeko. Pa kako to nazvati, Rembrandte? Zelen zemlja. Daj, sredi se. Dobro, Zekoslav zemlja. Sviđa mi se, a sada? Lude, al drage susjede. I da ne bi trošili vrijeme, ovdje upoznajemo Bucka, Čičija, Čupka i... Ja sam Gogo. Nemam pojma što je rekao i... Zar crtić bez mene? Ja sam Patak Dodo. Da, dobro ste čuli. Tako da lijepo molim gospoda koja je sadržana za ribu seriju naprave korekciju. Odmah! Bljak. A sad negativci. Ok, od negativaca smo dobili Divljeg, Elmajeru i... Ja sam Multivir Max. Već vidim da će biti problem. No, samo još samo priče i sa time je show gotov. No tad... Sad ću ja preuzeti stvar, a vi sreće vi letite van. Vali! Jo, ovo nije dobro. Mrtve mi, ukrao nam je show. Bez scenarija smo propali. Ovo definitivno nije dobro. No, kad se činilo da je sve izgubljeno, Zekoslav je skučio i stvorio... Dobro došli u Zekoslav učilište, školu gdje se mnogo uči i još više šali. Još jedna korekcija. Ljudi, zapisujte! Moje! To je moj heroj! Iako si mali, ti naučiš se te pljučkati. Ima li neko rupčić? Ok, znam da bi neki rekli, kako loše, no meni je ovo šarmantno, jer ipak je to Ivo Rogulja, koji je uvijek zabavan kako god okrenete. No uglavnom, to je potaklo Zeca i Slavu da vrate scenarije i da spase show, što su i uspjeli i veliko je pitanje što je šef na to rekao. Glavni je urednik oduševljen, ti si šampion, moje čestitke mladiću, evo i nagrade. Znači, odlično, kao da smo mogli očekivati drugačiji ishod. I epizoda završava sa... Dobro, možeš li nas navesti kao koautore crtića? Da, ak si nacrtaš. Crtači uvijek ugnjetavaju svoje kreacije. Što li više reći, ovo je odličan početak serije koje se treba pamtiti sa dobrim forama i općenito kako treba osmisliti show. I zato, ako vi želite osmisliti show, slijedite neke od smjernica koje su ovdje navedene i imate zagarantiran uspjeh. Do sljedeće najdraže epizode, pozdrav!